Primijetili smo toliko animacijskih pogrešaka u Blueju i danas ćemo ih sve pogledati. Kao u epizodi Bake, kada Janet i Rita ulaze u kuhinju, možemo vidjeti da nema ničega na ručki pećnice, ali samo nekoliko sličica kasnije, ručnik se čarobno pojavljuje na njoj. Također, u ovoj sceni na podu se nalazi 6 limenki. Ali kada scena prelazi s Bingo na Chili, vidimo kako Chili podiže limenke. Ali greška je u tome što se na podu nalazi 6 limenki, a 2 su u Chilinoj ruci, što je ukupno 8. Ali ranije je na podu bilo samo 6 limenki. Odakle su se pojavile te 2 dodatne? U epizodi Weekend, kada Blue i Bingo hrvu s banditom, primijetili smo nekoliko grešaka. Kao u ovoj sceni, na trenutak Bingo izgubi jedno oko. A na ovom kadru Bingine noge izgledaju neobičajno duže, a ovdje su joj ruke neobičajno duže. Kasnije Hillary igraju igru pretvaranja, gdje se Bingo pretvara da je kip. I kad potrči prema kauču, možemo vidjeti 3 igračke pored njega. Auto, plišana igračka i teniska loptica. Ali samo nekoliko kadrova kasnije, kada Bandit dođe pokupiti Bingo, autić nestaje. Također, teniska loptica mijenja svoje mjesto. I to nije sve. Kada Bingo istrči iz kuće i postane kip, vidimo da je leđa okrenuta prema kući. Ali kada vidimo istu scenu iz drugog kuta, Bingo sada stoji bočno prema kući. U epizodi TV Shop, kada Blue i Bingo vide terijere kroz sigurnosnu kameru, možemo primijetiti da je i mama terijera tamo. Gledajući neke ruževe, sada se usredotočimo na ova 3 ruža ovdje. Kao što vidimo, svi su ružičasti. Ali greška je u tome što kada se scena prebaci na njih, jedan od ruževa sada je postao crven, a ranije su sva 3 bila ružičasta. Kao što već znamo, Bandit je žrtva animacijskih pogrešaka vezanih uz kosu. I u epizodi Vile ponovno pati od gubitka kose. Ovdje istjelitelji igraju se pretvaranja, gdje Bandit izaziva Vile da učine najgore što mogu. Kao rezultat toga, Bingo je sada zamrznuta s prstima u nosu. Blue svaljuje svu krivnju na bandita, a kako bi ispravio svoju pogrešku, bandit počinje plesati irski džig oko poštanskog sandučića. Odmah nakon što nosi Bingo, krzno iznad njegovih očiju nestaje. I to nije sve. Dok pleše držeći Bingo, Bingo zakači banditov nos. Moramo reći, animatori bi trebali dati banditu predah od ovih pogrešaka. U epizodi Plaža, Blue se zabavlja skačući preko Chilinih otisaka u pijesku. Kad pogledamo otiske odozgo, između njih ima razmaka. Ali kad Blue skoči točno na taj razmak, ne ostavlja svoj vlastiti otisak. Sljedeća pogreška može se pronaći u epizodi Medvjedić Brownie. Na početku epizode, Blue i Bingo se igraju s Play-Dohom. A ako pogledate iza njih, možemo vidjeti ormar s cvijetom u tegli na vrhu. Sada pogledajte položaj tegle s cvijetom. Smještena je blizu ruba, prema desnoj strani ormara. Ali pogreška je u tome što kada se scena prebaci na bandita i Chili, vidimo ormar iz drugog kuta. Ali pogledajte položaj tegle s cvijetom. Sada se pomaknula prema lijevoj strani, dok je prije bila na desnoj. U epizodi Leptiri, Blue, Bingo i Judo igraju zabavnu igru. I nakon malog nesporazuma koji se dogodi u epizodi, posebno između Juda i Binga, njih troje se pomire i nastave igrati. Sada 3 psića žele biti ljudi i nijedno od njih ne želi glumiti leptira, pa se pitaju koga bi mogli loviti. U trenutku kada čuju jadnog bandita kako pjevuši dok završava sa skidanjem rublja, ako pauzirate točno kada bandita potpuno uništi grupa štenaca, primijetit ćete da lik postaje potpuno iskrivljen i neprepoznatljiv. Na primjer, primijetite da mu ruka ide ravno na obraz, što je jako čudno. Jadni bandit čini se da je žrtva svih, čak i animatora serije. Još jedna smiješna greška nalazi se u epizodi pod nazivom Sheep Sheep Dog, gdje bandit glumi ovcu. Bingo želi dati ovci malo ukusne trave. Kada ovca pojede travu iz Bingine ruke, pažljivo promatrajte njezinu ruku. Izgleda kao da je ovca pojela i njezinu ruku. Jednostavno nestane. U epizodi Takeaway, kada bandit uđe u restoran provjeriti je li hrana spremna, djevojčice se nastavljaju igrati vani kao da su u svom vlastitom restoranu. Pogreška je u tome što u jednom trenutku Bingo pojede ljutu hranu koju je bandit ostavio, a kada se bandit vrati van, Bingo ispljune ljutu hranu iz usta pravo na lice jadnom banditu. Primijetite da kada to učini, bandit okrene lice u stranu i možemo vidjeti da su obje strane njegova lica uprljane. Zatim obriše lice rukom i sada mu je lice potpuno čisto. Ali kako je to moguće kad između dviju strana njegova lica ima njušku koja mu onemogućuje da obriše obje strane glave? U epizodi Obiteljski sastanak, Blue optužuje bandita da joj je prdnuo u lice i započinje obiteljsku raspravu kako bi otkrili istinu.
Pojavljuju se proturječne izjave i dokazi, ali na kraju istina izlazi na vidjelo, što dovodi do isprike. Ova zabavna priča ima jednu smiješnu animacijsku pogrešku koju je vrlo teško primijetiti. Tijekom govora Chili, Blueyevo oko iznenada zadrhti. Ali kao što smo rekli, to se događa samo nekoliko sličica, što je zaista teško primijetiti. Kao i u mini epizodi Bubnjevi, Chili, Bluey i Bingo posjećuju glazbenu trgovinu kako bi se raspitali o satovima violine za Bingo. I tijekom scene u kojoj Bingo svira bubanj, primijetili smo stvarno čudnu pogrešku. Upravo u ovom trenutku, ako zoomiramo pozadinu, možemo primijetiti Chili i Bluey. Ali pogledajte Blueyinu nogu, izgleda neproporcionalno. I to nije sve, Bluey ovdje također lebdi. Njezina stopala ne dodiruju tlo. Ali za nekoliko sekundi ona se vraća u normalu. Od kad je Bluey naučila lebdjeti u zraku? Idemo dalje. U epizodi Bob Bilby primijetili smo smiješnu pogrešku u kontinuitetu. Pogreška se događa kada se Bingo penje na banditova leđa. Upravo u ovom trenutku, kada Bluey fotografira bandita i Binga, banditovo lice prikazano na ekranu telefona izgleda drugačije nego što zapravo izgleda. Ako pogledamo njegovo stvarno lice, oči su mu potpuno zatvorene, ali na ekranu su mu oči malo otvorene. Vraćajući se na mini epizodu Bubnjevi, gdje smo vidjeli Bluey kako lebdi u zraku, primijetili smo još jednu čudnu pogrešku i čini se da je ova glazbena trgovina čarobna. U trenutku kada Chili razgovara s prodavačem u trgovini zajedno s Bluey i Bingo, možemo primijetiti razne glazbene instrumente u pozadini, ali za sada usredotočimo se samo na ova 3 predmeta. Kao što možemo vidjeti, odmah iza Bingo nalazi se pravokutni zvučnik, a pored njega je kvadratni zvučnik. Također tu je i bubanj. Ali pogreška je u tome što nekoliko trenutaka kasnije, kada Bingo počne svirati bubanj, možemo primijetiti da pravokutnog zvučnika više nema. I još jedan zvučnik se čarobno pojavio pored bubnja. Sada razgovarajmo o još jednom slučaju nestanka. U epizodi TV Shop, Bandit, Bluey i Bingo posjećuju trgovinu s dodacima prehrani. Dok Bandit pregledava dodatke prehrani, Bluey i Bingo se zabavljaju igrajući se s nadzornim kamerama. Ali pogreška je u tome što tijekom jedne od scena možemo primijetiti kako jedan od terijera prolazi pored police na kojoj se nalazi 5 staklenki proteinskog praha. 2 su gore, a 3 dolje. Pogledajmo i vrijeme ovdje. 3 su sata, 17 minuta i 56 sekundi. Ali točno 12 sekundi kasnije dobivamo još jedan pogled na istu policu. Ali ovaj put na njoj su samo 2 posude proteina u prahu. Gdje su nestale ostale posude? Sigurno netko nije uzeo 3 posude u samo 12 sekundi. U epizodi Pass the Parcel primijetili smo najčudniju pogrešku do sada. Luckyjev tata vodi igru Pass the Parcel, ali je promijenio pravilo. Sudeći po reakciji roditelja, jasno je da im se to ne sviđa. Ali čekaj, ovdje postoji greška. Ako zoomiramo na mamu Jaspera Gia, možemo primijetiti da je ruka izgleda pomalo čudno. Doslovno ima 2 ruke s jedne strane. Čini se da su animatori krivo postavili njezinu ruku. Ako uživate u videu do sada, ne zaboravite ostaviti like. Sada ponovno razgovarajmo o Banditu i njegovim problemima s krznom. Kao što svi već znamo, Bandit je česta žrtva animacijskih grešaka vezanih uz krzno. I pronašli smo još jednu. U epizodi Mini Bluey, dok priprema sendvič za doručak za Bluey i Bingo, krzno na stražnjem dijelu njegove glave nestane na djelić sekunde. Ovo se doslovno dogodilo samo na djelić sekunde, ali naše oštro oko je to uspjelo uhvatiti. Vraćajući se na epizodu Bob Bilby, primijetili smo još jednu grešku u kontinuitetu. U trenutku kada Bingo pokazuje album s avanturama Bob Bilbya, možemo primijetiti da se tamo pojavljuje i Jasper W. Ali problem je u tome što, ako pogledamo njegovu ruku, ona je crna, a inače su mu ruke smeđe, kao što možemo vidjeti u njegovim prijašnjim pojavama. Ovo je greška u kontinuitetu. Sada pogledajmo još jednu grešku u kontinuitetu. U epizodi Bakice, Bluey i Bingo igraju igru pretvaranja, pretvarajući se da su bakice po imenu Janet i Rita. Tijekom jedne od scena, kada bakice ulaze u svoj automobil, možemo primijetiti da im stopala prolaze kroz pod vozila. Ali pogreška je u tome što nekoliko trenutaka kasnije, kada se automobil bakica sudari, možemo primijetiti da je dno automobila potpuno čvrsto. Nema mjesta kroz koje bi stopala mogla proći. Ali ranije smo jasno vidjeli kako su im stopala prošla kroz pod. Sada je ova sljedeća pogreška apsolutno urnebesna. I naravno, opet se tiče jadnog bandita. U jednoj od epizoda, bandit igra se pretvaranje s Blueyem i Bingom, pretvarajući se da je automat s kandžom. Nakon što djeca napadnu bandita jer im nije dopustio da osvoje neograničene zdjele sladoleda, bandit udari nogom o stol. Sada pažljivo pogledajte, kao što ovdje možemo vidjeti. Bandit udari desnu nogu, ali podiže lijevu nogu od boli, a opet, kad je za stolom, desno koljeno mu je zamotano.
Ozbiljno, animatori bi trebali dati banditu predah. U epizodi Takeaway vidimo da je osoba odgovorna za pripremu hrane koju je bandit naručio u lokalu, radi i preuzima narudžbu obitelji Hyler. Primijetite da joj je krzno na glavi potpuno svjetla. Do sada je sve u redu, ali kad dođemo do kraja epizode, gospođa iz restorana se pojavljuje i konačno predaje banditu njegovu narudžbu. Primijetite da njezino krzno nije potpuno svjetlo, već je donja polovica svjetla, a gornja siva. Ovo pokazuje da je u ovom dijelu epizode došlo do još jedne animacijske pogreške. Idemo dalje. U epizodi Božićno kupanje primijetili smo zaista zanimljivu pogrešku. U njoj se cijela obitelj Hiller okupila i otvara svoje poklone. Međutim, kada dođe red na Muffin da otvori svoj poklon, događa se nešto nadnaravno. Primijetite da je paket pravilno zamotan kako i treba biti, s normalnim preklopima poklon papira. Ali kada Muffin podere papir oko poklona, ako pogledate sa strane kutije, vidjet ćete da preklopi omota jednostavno nestaju u trenu, bez ikakvog razloga. Ovo izgleda kao Muffinina magija. U jednoj od epizoda, Jack, Rusty i Mackenzie igraju igru u kojoj se pretvaraju da su u svemirskom brodu. Ali greška se događa kada Jack i Rusty vrate Mackenzie njegovom svemirskom brodu. Primijetite da je sve normalno osim Mackenzie. Njegove obrve su jednostavno nestale. Ako pogledaš epizodu, vidjet ćeš da su njegove obrve uvijek tu, osim u toj sceni. U epizodi Backpackers vidimo bandita i Chili kako se prisjećaju svoje mladosti, kada su zajedno putovali prije nego što su imali djecu. Ali sada, umjesto ruksaka, nose svoje dvije kćeri zajedno sa Sox i Muffin. Sada primijetite da se kod banditovih nogu i iza Chilinog repa nalaze igračke koje su Bingo i Bluey ostavili razbacane. Ali ako nastavite gledati epizodu, vidjet ćete da u sljedećoj sceni igračke jednostavno nestaju, kao da ih je netko pospremio, što je nemoguće s obzirom na to da se cijela obitelj zajedno igra. Čini se da su animatori zaboravili vratiti predmete u scenu. U epizodi Potok događa se nešto čudno s Mackenziem. Ali prije nego što pogledamo ovu pogrešku, moramo pogledati kako Mackenzie izgleda. On ima crno-bijelo krzno, a njegove dvije stražnje noge su različitih boja, pri čemu lijeva ima više crno krzna, a desna više bijelo krzna. Ali u toj epizodi nešto smiješno se događa pri kraju. Dok se vraćaju s izleta do potoka, svi se zaprljaju i imaju blato na nogama. Ali čekaj, pogledaj Mackenzieve noge. Obje su bile normalne u jednoj sceni, ali odjednom su obje postale bijele u sljedećoj sceni. Vraćajući se na epizodu Backpackers, primijetili smo još nekoliko pogrešaka. U sceni kada Bandit ide kupiti kroasane, kad dođe do prodavača, vidimo da su Bingove pjege normalne. Možemo vidjeti pjegu na njezinoj glavi i okruglu pjegu na njezinim leđima. Ali kada Bandit posegne za novcem iz svog novčanika, primijetite da se na kratko pjege na Bingovoj glavi i leđima spoje u jednu. Međutim, čim se scena odmakne, vidjet ćete da su se pjege čarobno ponovno odvojile. Također primjećujemo da u istoj sekvenciji, čim Bandit zgrabi bananu, vidimo da su pjege na Blueynim leđima smještene dalje unatrag i jedva su vidljive. Ali kada se scena promijeni, dvije pjege su jasno vidljive sa strane Bluey. Ali kako je to moguće, kad su prije samo pola sekunde bile dalje unatrag? To je definitivno velika misterija. Kao u epizodi Tata Robot, pronašli smo najčudniju grešku ikad. Kad Bluey i Bingo zaigrano napadaju bandita, nešto čudno se događa s Bluey. Ako usporimo ovu scenu i zaustavimo u pravom trenutku, možemo vidjeti grešku. Mislim da ne trebamo dodatno objašnjavati ovu grešku. Bluey izgleda kao čudan nosorog. U epizodi Bolnica, Bluey se pretvara da je doktorica, a Bandit je njezin pacijent. I u ovoj sceni, Bluey skida Banditovu zavoj i baca ga na tepih. Ali samo nekoliko scena kasnije, zavoj nestaje bez da ga je itko dotaknuo. Za razliku od svog imena, epizoda savršeno uopće nije savršena, jer smo primijetili smiješnu animacijsku pogrešku. Pogledajte ovu sliku Bluey na zidu. Tu je, jasno se vidi. Ali kad se scena promijeni, slika nestaje. U epizodi Planina mama i tata, kada Chili otvori vrata, možemo vidjeti da nema ništa na ruci, ali u sljedećem kadru torba se čarobno pojavljuje. A u sceni gdje Bingo drži dalekozor, možemo vidjeti njezine prste na dalekozoru, ali joj ruka nedostaje. Sljedeća greška je apsolutno urnebesna, a žrtva je ponovno nitko drugi nego jadni Bandit. U epizodi Kandža, on se igra pretvaranja s Bluey i Bingo, glumeći automat s kanđom. Ali nakon što im je odbio dati beskonačne zdjelice sladoleda, djeca pokreću potpuni napad, a bandit na kraju udari nogom o stol. E sad, tu stvari postaju smiješne. Jasno je da je udario desnu nogu, ali onda podiže lijevu nogu od boli. A kasnije za večerom, desno koljeno mu je čudom zamotano.
Ili bandit ne zna razlikovati lijevo od desne, ili možda animatori ne znaju. U epizodi Barky Boats, Mackenzie i kapetan igraju Barky Boat, kad ih Mia i Bluey prekidaju. A u pozadini možemo vidjeti Kalipso kako sjedi na velikoj stijeni i plete nešto. Za sada je sve u redu. Kasnije u epizodi, kapetan i Mia odlaze zajedno igrati se, ostavljajući Bluey i Mackenzija. Kad Kalipso priđe Bluey i Mackenziju, možemo primijetiti da je stijena na kojoj je Kalipso sjedila još uvijek tamo. Ali nekoliko trenutaka kasnije, kada čamci od kore jure niz fontanu, ako pogledamo u pozadinu, više ne možemo vidjeti stijenu. Gdje je nestala? Ne mislim da je itko ovdje mogao podići tu stijenu. Ovo je sigurno animacijska pogreška. U epizodi Potok nešto čudno se događa s Mackenzijem. Ali prije nego što pogledamo ovu pogrešku, moramo pogledati Mackenzijev izgled. Ima crno-bijelo krzno, a njegove dvije stražnje noge su različitih boja, pri čemu lijeva ima više crnog krzna, a desna više bijelo krzna. Ali u epizodi se događa nešto smiješno pred kraj. Kada se vraćaju s izleta na potok, svi se zaprljaju i imaju blato na nogama. Ali čekaj, pogledaj Mackenzijeve noge. U jednom su prizoru obje bile normalne, ali odjednom su u sljedećem prizoru obje postale bijele. U epizodi Prljavština, Judo očajnički želi igrati se u prljavštini s Blueyem i Bingom, ali ne smije se zaprljati. Kasnije u epizodi možemo vidjeti Judo kako tužno sjedi na stepenicama ispred svoje kuće. Sada pažljivo pogledaj. Upravo kad Wendy odlazi sjesti pored Judo da je utješi, Wendy rep prolazi ravno kroz stepenice. Dogodi se na djelić sekunde, ali naše oštro oko uspijeva to uhvatiti. Idemo dalje. U epizodi Hotel, Bluey i Bingo igraju zabavnu igru. Dok igraju igru, dogodi se smiješna greška. Kad Bluey gura Bingo u krevetu, možemo vidjeti da se nešto čudno događa s Bingo. Ako pažljivo pogledamo Bingo, možemo vidjeti da ima smećkastu dlaku na leđima. Kada Bluey u tom trenutku gura Bingo u krevetu, dlaka na Bingo leđima je nestala. Inače, njezina dlaka bi trebala izgledati ovako, ali u ovoj sceni njezina dlaka izgleda potpuno čudno. Još jednu animacijsku pogrešku pronašli smo u epizodi Špijunska igra. U ovoj epizodi Bluey i njezini prijatelji okupljaju se na zabavnom roštilju u parku. Bluey i Mackenzie igraju se špijuna, pokušavajući prikupiti uzorke dlake kako bi napravili posebni napitak. Ali stvari se potpuno pomiješaju, što izaziva veliku zbrku. Odjednom izbije veliki požar i njihovi planovi za večeru potpuno se poremete. Sada ne samo da je priča puna obrata, već je čak i animacija u epizodi pomalo zbunjujuća. Kad Bingo i Bandit trebaju biti zajedno u kupaonici, Bandit čeka da Bingo završi na WC-u. Dogodi se nešto smiješno. Bandit je viđen vani kako umjesto toga peče kobasice na roštilju. Kako je tako brzo stigao tamo? I onda iznenađenje. Bandit se čarobno pojavljuje u kupaonici s Bingom, pomažući pri pranju ruku. Može li se sada teleportirati? Ali ovo nije jedina animacijska pogreška u epizodi. Na zabavi, dok Bluey i Mackenzie žure prikupiti još dlake za svoj napitak, obratite pažnju na jedan lukavi animacijski detalj. Odmah nakon što odu, možete vidjeti Honey i Chloe u veseloj pozi, ali uz brzi treptaj, iznenada prelaze u pozu za igru kuku bez ikakvog glatkog prijelaza. To je mala sitnica koju je lako propustiti dok gledate, ali ako zaustavite video i pažljivije pogledate, sigurno ćete je primijetiti. Sada razgovarajmo o pogrešci u jednoj od najomiljenijih epizoda Blueya. I da, govorim upravo o epizodi kampiranja. U jednoj od scena gdje su Bluey i njezina obitelj okupljeni s obitelji ujaka Stripe-a oko logorske vatre i peku marshmallow, primijetili smo jednu vrlo smiješnu pogrešku. Kada Stripe zatvori oči, možemo vidjeti da se jedno njegovo oko zatvara u suprotnom smjeru, kao da je naopako. Ono vanjsko je zatvoreno normalno. Ono unutarnje na sceni izgleda kao da je obrnuto. I doslovno smo sve to vidjeli u treptaju oka. U epizodi Smooch i Kiss, Bluey i Bingo ne žele da Chili poljubi bandita. Zato se pretvaraju da su banditovi tjelohranitelji, čuvajući ga od Chili. Kasnije u epizodi vidimo ih kako ulaze u praonicu. Sada pažljivo pogledajte. Ako zoomiramo slavine na koritu za pranje u praonici, vidjet ćemo da je topla voda lijevo, a hladna desno. Također, slavina za toplu vodu okrenuta je prema vratima kupaonice. Ali greška je u tome što, kada Bandit izađe iz kupaonice, slavine su sada zamijenile mjesta. Sada je topla voda desno, a hladna lijevo. Čini se da slavina ima vlastitu volju. Sada je sljedeća greška stvarno smiješna. U epizodi Najdraža stvar pogledajmo na trenutak Bingov tanjur. Kao što vidimo, na Bingovom tanjuru su 4 čeri rajčice. Dok pokušava zgrabiti jednu vilicom, jedna pada sa stola, a druga odleti i prska bandita po glavi. Dakle, sada su ostale samo 2, zar ne? Ali greška je u tome što, nekoliko trenutaka kasnije, kada vidimo tanjur iz drugog kuta,
možemo primijetiti da su još uvijek 4 rajčice na njemu. Ovo zovemo magijom množenja rajčica. Sada pogledajmo još jednu grešku u kontinuitetu. U epizodi Bakice, Blue i Bingo igraju se pretvaranja, glumeći bakice po imenu Janet i Rita. Tijekom jedne od scena, kada bakice ulaze u svoj automobil, možemo primijetiti da i mnoge prolaze kroz podvozila. Ali pogreška je u tome što nekoliko trenutaka kasnije, kada se automobil bakica sudari, možemo primijetiti da je dno automobila potpuno čvrsto. Nema mjesta kroz koje bi noge mogle proći. Ali ranije smo jasno vidjeli kako su im noge prošle kroz pod. U epizodi Otok tepiha, Blue i Bingo se pretvaraju da žive na pustom otoku u stražnjem vrtu i otkrivaju bandita kako je isplivao na obalu. Bandit mora prigrliti svoje unutarnje dijete ako želi da mu otok tepiha koji su napravile Blue i Bingo postane dom. Na kraju epizode, bandit se vraća kući sa zamišljenog otoka. Kad bandit promatra djevojčice iz svoje kuće, možeš primijetiti da je u pozadini drvo, ali u sljedećoj sceni drvo nestaje. Ranije smo jasno mogli vidjeti da je tamo bilo drvo. Još čudnije, nakon što je nestalo, nekoliko trenutaka kasnije, drvo se ponovno pojavljuje. Izgleda kao da se drvo igra skrivača. U epizodi Car Request, Bingo i Bandit idu do Mackenzijeve kuće na zamjenu Carrija. Kad dođu do kuće, pogledaj ova vrata ovdje. Sada zapamti njihov izgled, jer će se uskoro dogoditi nešto čudno. Nakon što su zamijenili Carri, Bingo i Bandit izlaze iz kuće, a u jednoj sceni vidimo kuću iz daleka. Ali pogledaj vrata. Potpuno su drugačija nego prije. I to nije sve. U epizodi ima još grešaka. Kad Mackenzijeva mama slika Bingo po licu, primijeti da drži kist s crnom bojom. Ali kad pokaže rezultat Bingu, vidimo da je nacrtala bije brkove crnom bojom. I što je smiješno, uopće nema bijelu boju. U epizodi Kafić, Bandit vodi Blue na igralište gdje upoznaje novu prijateljicu Vini. Zvuči normalno, zar ne? Ali gledaj pažljivo. Kad Vini i njezin tata hodaju prema parku, staza ima ove fora vodoravne pruge. Ali čim prođu kroz kapiju, pruge nestaju. Je li to magija ili lukava greška? I to nije sve. Pogledaj kamenčiće. Prvo, ispred Bluinog stola je jedan usamljeni kamenčić i 3 desna. Ali kad to pogledamo iz drugog kuta, prednji kamenčić je nestao, a desna strana je odjednom prekrivena kamenčićima. Je li netko prosao cijelu vrećicu dok nismo gledali? Ili su animatori jednostavno zaboravili? Sada pređimo na sljedeći slučaj. U epizodi Opusti se, Blue i Bingo upravo se spremaju uskočiti u kadu. Pogledaj baš tamo. Vidiš li tu bocu šampona? Plava etiketa je okrenuta prema djeci, jasno kao dan. Ali čekaj, čim uskoče u kadu, etikete više nema. Sada je okrenuta na drugu stranu. U epizodi Potraga za Carrijem, Bingo i Bandit idu u Mackenzijevu kuću na zamjenu Carrija. Kad dođu do kuće, pogledaj ova vrata ovdje. Sjećaš li se njihovog dizajna? Jer nešto čudno će se uskoro dogoditi. Nakon što su zamijenili Carri, Bingo i Bandit izlaze iz kuće. I u jednoj sceni vidimo kuću iz daleka. Ali pogledaj vrata. Potpuno su drugačija nego prije. I to nije sve. U epizodi ima još grešaka. Kad Mackenzijeva mama slika Bingo po licu, primijeti da drži kist s crnom bojom. Ali kad pokaže rezultat Bingu, vidimo da je nacrtala bijele brkove crnom bojom. I što je smiješno, ona čak ni nema bijelu boju. U epizodi Lutkica primijetili smo hrpu pogrešaka. Pogledaj kauč. Tu je samo jastuk, ali malo prije je tu bila i knjiga. I opet, nekoliko trenutaka kasnije, kada vidimo sobu iz drugog kuta, knjiga se ponovno nalazi na kauču, ali ovaj put ima nekoliko crteža na sebi, dok prije nije bilo ničega na koricama. I to nije sve. U ovoj sceni obrati pažnju na ovu policu. Kao što možemo vidjeti, prepuna je raznih predmeta. Ali kada vidimo policu iz drugog kuta, sav sadržaj police sada je nestao. Čak se i broj polica u sredini promijenio. Prije je bila samo jedna, a sada su 2. I posljednja greška ove epizode može se pronaći u sceni gdje Bandit se kotrlja niz stepenice. Čini se kao da je zapeo u petlji, jer se okviri koje vidimo na zidu stalno ponavljaju. Vraćajući se na epizodu Potraga za Carrijem, kada dobijemo pogled na aerodrom, primijetili smo smiješnu grešku. Pogledajte natpis na vrhu zgrade aerodroma. Ovaj posebno lebdi u zraku. Također, kada djevojke Hiller razgovaraju s banditom putem FaceTime-a, dobijemo uvećani prikaz tableta. Primijetite da Chili drži tablet s obje ruke, ali kada se scena odmakne, vidimo da Chili drži tablet jednom rukom, a Bingo drugom. I također, stvarno je fora što Bluey može heklati u ovoj dobi. Volimo dijeliti animacijske pogreške koje pronađemo u Blueyu.
Danas imamo još nekoliko pogrešaka koje želimo podijeliti s vama. Kao u epizodi Zmaj, primijetili smo zbunjujuću pogrešku. Ova epizoda nam je pokazala zanimljive i fora stvari o Chili. Epizoda nam je također otkrila da je Chilina majka bila jako cool osoba koja je poticala svoje kćeri da rade ono što vole. I druga fora stvar koju smo primijetili bila je Chilina sposobnost crtanja lijevom rukom, što pokazuje da je ljevoruka. Ali primijetili smo suptilnu pogrešku vezanu uz njezinu ruku. Ovdje možemo vidjeti da Chili crta lijevom rukom, ali kasnije u epizodi, kada kaže da je bole ruke, vidimo je kako drži desnu ruku kao da je boli. Sad ne znamo za vas, ali nama to baš i nema smisla. Zar ne bi ovdje trebala držati lijevu ruku? U svakom slučaju, to ne mijenja činjenicu da je ovo jedna od najboljih epizoda Bluey ikada. Kriket nam je sigurno jedna od najdražih epizoda, ali u njoj se događa nešto stvarno čudno. Znamo da su Rusty i Jack najbolji prijatelji i Rusty ponekad posjećuje Jacka. A u sceni kada Jackova mama pokupi njih iz škole, Jack potrči da je zagrli, ali pogledajte pažljivo. Jack zapravo ne grli nikoga. Možda je Jack grlio nekoga koga samo on može vidjeti. Ili su možda animatori napravili malu pogrešku. Već smo pričali o nekoliko animacijskih grešaka koje smo primijetili u epizodi Potok. I danas smo pronašli još jednu grešku u istoj epizodi. U sceni gdje Bluey, Bingo i Mackenzie hodaju potokom, možemo vidjeti kako punoglavci škakljaju djeci prste na nogama. Ali greška je u tome što u sljedećoj sceni punoglavaca više nema. Punoglavci su jednostavno nestali u sekundi. Epizoda Čarobna šparoga imala je čudnu animacijsku grešku, gdje je Bingina šapa prošla kroz noge Lukijevog tate. Ali o tome smo već pričali u jednom od naših prijašnjih videa. Ali primijetili smo još jednu grešku u istoj epizodi. Ta greška se događa na samom kraju epizode, kada Bluey pojede povrće i ustane od stola. Ako usporite video, primijetit ćete da Bluey na trenutak glavom prođe kroz stolicu dok ustaje. Bluey je stvarno čarobna. Sada pogledajmo još jednu grešku u kontinuitetu. U epizodi Bake, Bluey i Bingo igraju se pretvaranja i glume bake po imenu Janet i Rita. I tijekom jedne od scena, kada bake ulaze u svoj automobil, možemo primijetiti da im stopala prolaze kroz podvozila. Ali greška je u tome što nekoliko trenutaka kasnije, kada se auto baka sudari, možemo primijetiti da je dno auta potpuno čvrsto. Nema mjesta kroz koje bi stopala mogla proći. Ali ranije smo jasno vidjeli kako su im stopala prošla kroz pod. Idemo dalje. U epizodi Božićno kupanje primijetili smo zaista zanimljivu pogrešku. U toj se epizodi cijela obitelj Hiller okupila i otvara poklone. Međutim, kad dođe red na Muffin da otvori svoj poklon, dogodi se nešto nadnaravno. Primijetite da je paket pravilno zamotan, kako i treba biti, s normalnim preklopima poklon papira. Ali kad Muffin potrga papir oko poklona, ako pogledate bočnu stranu kutije, vidjet ćete da nabori omota jednostavno nestanu bez ikakva razloga. Ovo izgleda kao Muffinina magija. Idemo dalje. U epizodi Prljavština, Bluey i Bingo se odlično zabavljaju igrajući se u velikoj hrpi blata, a Judo očajnički želi igrati se u blatu s Bluey i Bingom, ali ne smije se zaprljati. Kasnije u epizodi možemo vidjeti Judo kako tužno sjedi na stepenicama ispred svoje kuće. Sada pažljivo pogledajte. U trenutku kad Wendy sjedne pokraj Judo da je utješi, njezin rep prođe ravno kroz stepenice. Dogodi se na djelić sekunde, ali naše oštre oko uspjelo je to uhvatiti. Epizoda Pačja torta zasigurno je jedna od najsmješnijih epizoda zbog koje mi je također bilo žao bandita. Ovo je epizoda u kojoj, kao dobar otac, pokušava napraviti tortu u obliku patke, ali potpuno ne uspjela, no greška nije u tome. Kad Bandit predloži Bluey da će joj dati zlatne zvijezdane naljepnice za svaku igračku koju spasi, što je dobar dogovor, primijetite da je list s naljepnicama potpun. A kad odmah nakon toga dođe u kuhinju, na listu nedostaje jedna zvijezdica. Do sada ne možemo reći da je to pogreška, jer je mogao zalijepiti naljepnicu na putu iz dnevne sobe u kuhinju u nekom trenutku. Ali kad se vrati u dnevnu sobu razgovarati s Blueyem i drži zdjelu u kojoj pravi smjesu za tortu, ponovno vidimo da drži list s naljepnicama. I opet je potpun. Sada definitivno možemo reći da je to bila pogreška. I ako uživate u videu, ne zaboravite stisnuti like. U epizodi Klackalica, kada se Bluey i Bingo igraju, možemo vidjeti da, kao i svaka klackalica, svaka osoba koja sjedi s jedne strane ima ručku za držanje. Ali kada se Bandit pridruži kako bi djeci održao lekciju, vidimo kako Bluey klizi niz klackalicu dok ne udari u Banditova leđa. Pitanje je kako je moguće da Bluey to učini, jer bi tu trebala biti ručka na putu. Jasno je da bi ručka u tom trenutku trebala biti između Bluey i Bandita, ali jednostavno je nestala. Kada su Bluey i Bingo na suprotnoj strani od Bandita, možemo vidjeti da je ručka nestala. Ali to nije sve. Kada se Chloe pojavi i pokuša pomoći djevojkama, vidimo da se u tom trenutku ručka ponovno pojavljuje.
To je očito logička pogreška. U epizodi Face It Talk, Bluey, Bingo, Sox i Muffin razgovaraju putem video poziva, a također dok razgovaraju i crtaju. Ali kasnije u epizodi Stripe želi natrag svoj telefon, ali Muffin odbija dati ga. I Stripe počinje juriti za Muffin koja trči s njegovim telefonom. I sve se to događa dok video poziv još uvijek traje. Kasnije u epizodi telefon slučajno isklizne iz Muffinine ruke i odleti preko balkona. Ali čekaj, pogledaj ovdje. Kad telefon odleti u zrak, video poziv još uvijek traje. Ali kroz kameru možemo vidjeti da je balkon prazan, što znači da tamo nema nikoga. Ali gledajući kroz Muffininu kameru, možemo vidjeti da su Muffin, Stripe i Trixie na balkonu. Ovo je stvarno čudna greška.